Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedan predizborni pressing. Danas je državni praznik u Hrvatskoj, Dan antifašističke borbe. Sjećanje na 22. lipnja 1941. kad je u šumi Brezovici pokraj Siska skupina komunista osnovala prvi partizanski odred i tako započela pokret otpora protiv nacističke Njemačke i NDH, pokret koji će 4 godine kasnije uz pomoć saveznika i pobijediti Hitlera i njegove suradnike. Koliko je važan ovaj datum? Što su fašizam i antifašizam bili prije 80-ta godina, a što su danas u 21. stoljeću? Kakvo je stanje ljudskih prava i prava manjina u Hrvatskoj? O tome večeras raspravljaju u presingu Zlatko Hasanbegović iz Domovinskog pokreta Bloka za Hrvatsku i Rada Borić iz koalicije Možemo, Nova ljevica, Radnička fronta za grad i Zagreb je naš. Dobrodošli. Dobar večer. Gospođo Borić, počet ću s vama. Što vama znači današnji praznik i obilježava li se primjereno? Pa evo, za početak ja bih gledateljicama i gledateljima i čestitala Dan antifašističke borbe. Bojim se da se ne obilježava primjereno, iako se to je ipak državni praznik i mislim da se, nažalost, ne percipira kao i ostali državni praznici, a to se vidi i po prisutnosti ono što zovemo ili vlast ili vlada, obično su to izaslanici, pa su to obično isti izaslanici. I nije niti pitanje kako obilježavamo jedan dan, nego živimo li danas antifašizam i što se događa sa onim što bismo mogli bar zvati nekim proplasajima i fašizma u Hrvatskoj. Dakle, kako se može dogoditi da nam se događaju stvari koje nam se događaju danas 75 godina nakon pobjede nad fašizmom i da li doista želimo biti pobjednici Drugoga svjetskog rata ili gubitnici. Naravno da ćemo kasnije raspravljati, ne moramo se složiti kako netko vidi što bi danas bio suvremeni fašizam ili što je danas suvremeni antifašizam. Kako bi onda prema vašem mišljenju vlast trebala obilježiti današnji praznik? A današnji praznik vjerojatno nisu uvijek najsretnije te komemoracije koje uvijek imamo jer obilježavamo žrtve i mislim da sve žrtve treba obilježiti, ali mislim da se antifašizam obilježava na način da, na primjer, možda bismo trebali imati građanski odgoj pa onda i antifašizam u škole uvesti pa nam se ne bi događalo da mladost koja nisam sigurna što sve zna i što sve ne zna radi ono što danas smatramo da je ipak suvremeni fašizam. Mislim da je jako važno pokazati da antifašizam je također suverenizam, a to znači da antifašizam ne znači žice na granicama, kao što fašizmu to znači, već znači da mi se zalažemo za suverenizam u smislu, recimo, pokazalo je to i ova kriza, korona kriza, da ti pokazuješ brigu za lokalizaciju, za svoju zelenu industriju, za svoju poljoprivredu, gdje onda se građani i u bolnicama i u staračkim domovima i naša djeca u vrtićima i školama hrane s onim što proizvodimo u krugu recimo do 80 km. To bi bio suvremeni... Zanimljiva poveznica. Ja sam mislio da je to više socijalizam, a ne antifašizam, ali dobro. Danas je, znate, ja mislim da treba, a vjerujem da ćemo se usuglasiti, da treba sve pojmove ponovo malo isprazniti i napuniti drugim značenjima. Mm-hmm. Mislim da nakon 75 godina treba ipak preispitati sve pojmove. Gospodine Hasanbegoviću, ne moram vas pitati što vam znači današnji praznik, jer ste vi kao saborski zastupnik predlagali da se on ukine. Zašto? Dakle, riječ je o reliktu jugoslavenskog komunizma. Riječ je o apokrifnom, izmišljenom nadnevku. U simboličkom smislu niti jedan nadnevak poput 22. lipnja 1941. godine ne ukazuje na supstancijalnu boljševičku komunističku pozadinu partizanskog pokreta. Naime, 22. lipnja 1941. godine prekinuto je savezništvo između Staljinovog Sovjetskog saveza i Hitlerove Njemačke. Danima prije toga službena definicija rata koji je, kao što se ovdje često zaboravlja, započeo u rujnu 1939. godine, a nije 1941. Dakle, u svim proglasima, proklamacijama Komunističke partije Jugoslavije, uključujući njezinog generalnog sekretara Josipa Broza Tita, da je riječ o imperialističkom ratu,
za koju odgovornost ne snosi Hitlerova Njemačka, već anglo-francuski ratni huškači. Jugoslavenski komunisti... Odgovornost za drugi rat ne snosi Hitlerova Njemačka. Dakle, jeste to upravo rekli? Ne, to sam rekao da je po definiciji komunističke partije Jugoslavije do trenutka kada je prekinuto savezništvo Hitlera i Staljina i kada dolazi do ovoga obrata, službena definicija je bila nasuprot onoga što se kasnije u agitpropu i ratnoj poratnoj promidžbi govorilo. Ali dakle, Tuđman je želio taj datum. Evo, dakle, to što je Tuđman želio taj datum je u krajnjoj liniji potpuno irelevantno za pravu narav toga datuma. Dakle, predsjednik Tuđman je među ostalim bio izdanak jednog specifičnog povijesnog iskustva. Zapravo, zamišljeno je tada bilo da 22. lipnja 1941. bude jedna vrsta kontrapunktu tadašnjem takozvanom ustanku naroda Hrvatske koji se obilježavao u Srbu na uspomenu, na zloglasne događaje 1941. godine. Riječ je bilo, za razliku od ovog apokrifnog izmišljenog događaja, o stvarnom povijesnom događaju. To je bila jedna vrsta srpske pobune u pozadini koje, u kojoj su tada zajedno sudjelovali i komunisti, u pozadini koje su bili masovni zločini na širokom području od Srba, Kulen, Vakufa do Drvara. I na neki način, suvremena Hrvatska država je opterećena jednom vrstom unutar partijske polemike, potpuno irelevantne za modernu Hrvatsku državu iz jugoslavenskog komunističkog razloga, kada su se srpski i hrvatski komunisti međusobno nadmudrivali tko je prvi ispalio metak na nezavisnu državu Hrvatsku, što je naravno za modernu Hrvatsku potpuno irelevantno, ali molim vas još jedno, i to je zapravo možda još bizarnije i temeljni problem. Vi ste u svojoj najavi pročitali jednu šprancu i sada dolazimo, i to je uvijek moj konačni argument ako se ne može prihvatiti moja interpretacija. Dakle, 22. lipnja 1941. godine nije utemeljen nikakav prvi partizanski odred. Dakle, iz izjava samih sudionika tih događaja, koje naravno danas niko ne čita, je potpuno jasno da nije bilo nikakvog partizanskog pokreta, da dan kasnije nisu poduzimane nikakve akcije, i zapravo jedino što mogu uzalud svoju argumentaciju, kada mi netko dokaže da je 22. lipnja 1941. u Sisačkim šumama utemeljen prvi partizanski odred, javno ću se odreći svoje diplome i svoga magisterija i svoga doktorata kojeg sam stekao, čini mi se, na istom, na istom fakultetu kao i gospođa Borić. Datum, ali gospođa Borić je htjela replicirati. Htjela bih replicirati da dakako, ako je nešto apokrifno, pa ovdje mislim da nismo ovdje da držimo povijesni sat. Ja nisam povjesničarka kao vi, ali boga mi niste baš ni vi doktorirali baš na ovoj temi. Ali radi se o tome da sigurno, ako vi ste više puta izjavili da je antifašizam floskula, znači indirektno vi ste protiv Ustava Republike Hrvatske. S druge strane, mi imamo u hrvatskoj povijesti, pa vidite da ima i prijepora kada slavimo i dan neovisnosti. Dakle, ja mislim da neke blagdane, ako su se već tako dogovorili, onda neka ti nešto su blagdani, ovo ipak praznik. Znači, ne mislim da moramo stavljati upitnim. Za mene je činjenica da je od 79-oro i Sisačkog prvog partizanskog odreda ostalo je živih samo 38. Dakle, to su neki ljudski životi i neka žrtva. Kako smo se mi dogovorili, vi ste i sami, malo prije smo razgovarali, ne odlučuju o nama u ovom trenutku epidemiolozi nego političari, tako je netko odlučio, uključujući predsjednika Tuđmana, u čijoj ste stranci vi bili, a ja nisam, pa ste možda mogli tada pokušati to mijenjati. Tako da mislim da trebamo biti autentični za onog iza čega stojimo. Ako je to izabran kao državni blagdan, ako u Ustavu još uvijek stoji na čemu je temeljena ova država, jedino ako vi nemate agendu
da promijenite, da iz Ustava maknete ZAVNOH. To je onda neka druga priča, ali to je onda vaša osobna agenda. Ali onda se vraćamo na to da ono što je suvremeni fašizam ili po Eku urfašizam ili vječni fašizam je upravo to dokad ćemo prekrajati povijest. Ili, kako on kaže, hoćemo li kaže lijepo, oko neslaganja, straha od razlika, iracionalizma, odbacivanja modernizma ili kulta tradicije. Izaberite iz kog ćete od ovih područja vi mijenjati to koji je danas prazni. Evo, je li vaša agenda da se ZAVNOH, odnosno antifašizam, makne iz preambule Ustava Republike Hrvatske? Vraćena. Meni, ja sam o tome govorio, ali čini se u hrvatskom javnom životu u jednoj vrsti mediokritetskog ozračja, posebice u hrvatskoj političkoj eliti jednoga neznanja, je vrlo teško izlaziti sa razloženim argumentima. Dakle, kada sam rekao da je antifašizam floskula, što je bila jedna dosjetka u jednoj televizijskoj emisiji koja nije imala posebne odjeke, jer riječ je o tipičnoj raspravi koja se odvija u ovo doba, ja to zovem hrvatske svibanjsko-lipanjske pobožnosti. Dakle, rekao sam da je način na koji se danas poseže za tim pojmom, taj pojam pretvorilo u jednu vrstu floskule. Ali sad moram biti opet... Možete konkretno jasan. Odgovoriti dakle, u vezi Ustava? U hrvatskom Ustavu se riječ antifašizam ne spominje niti na jednom jedinom mjestu. Dakle, ZAVNOH se spominje u potpuno drugom kontekstu i dopustite mi samo pola minute, jer to treba demistificirati. Dobro, spominje se u preambuli dakle, Ustava. U preambuli Ustava se spominju, dakle, u kontekstu tisućljetne, da sada citiram ili parafraziram, tisućljetne hrvatske nacionalne samobitnosti i državne opstojnosti koja se manifestirala na različite načine, onda se kaže, od rano srednjovjekovnih kneževina preko različitih oblika hrvatske državnosti u novovjekovlju, spominje se i Banovina Hrvatska, spominju se dakle odluke ZAVNOH-a koje su donesene nasuprot nezavisne države Hrvatske, što je konstatiranje notorne činjenice. Da, odluke ZAVNOH-a su donesene nasuprot nezavisne države Hrvatske, a ne nasuprot Narodne Republike Kine. U krajnjoj liniji, ako već želimo interpretirati hrvatski ustav o nezavisnoj državi hrvatskom izrijekom, nije rekao apsolutno ništa. Zašto vam smeta ta rečenica? Ne smeta mi ta rečenica, ali onaj izvor smutnji i krivih interpretacija. Moje osobno mišljenje je da je ta preambula ne danas, nego od prvoga trenutka bila potpuno nepotrebna. A kako ali, biste vi temeljili onda na dakle, NDH, suvremenu hrvatsku ne, državu? Naravno da ne bi. Hrvatska država i ako bi, dopustite mi da dovršim, kada bi se ta vrsta kvazi argumentacije o antifašizmu izvodila, onda bi mogli reći da je vrijednost hrvatske države i monarhizam, jer se spominje Banovina Hrvatska, da je vrijednost moderne hrvatske države i feudalizam, jer se spominju rano srednjovjekovne kneževine. Dobro, jasno i da je ovdje to istaknuto nasuprot NDH. Upravo je to naglašeno. Dakle, ali u krajnjoj liniji, dakle, riječ antifašizam. Antifašizam je jedan višeznačan pojam. On sam po sebi nema nikakvo nosivo značenje. Kada kažete kako da ste nema? Antifašist, onda ste protivnik fašizma. Ja o vama i dalje ne znam ništa. Kako kao i što kad kažete ja sam antikomunist. Ja i dalje ne znam ništa o vašim vrijednostima. Antifašizam je jedan, dakle, više značan pojam i po genezi nastanka i po načinu manipulacije. Dobro, da ne idemo sad previše u definicije. Pojmom i po činjenici da su antifašisti bili i Churchill, i De Gaulle, i Pol Pot, i Josip Broz Tito, i Aleksandar Ranković, i Mika Špiljak, ako hoćete i Franjo Tuđman, a morate priznati da je riječ o raznorodnim i međusobno ali valjda poznajemo kontekst, ne možete tu staviti Pola Pota. U 21. stoljeću Pol Pot je
jedan od važnih aktera antifašističke scene uoči Drugog svjetskog rata, inače za svoja polja smrti, pročitajte njegove memoare, nadahnut na, kao mladi titoist, na radnoj akciji gradnje Novoga Beograda, kada je bio nadahnut masom ljudi koje se može upregluti u prisilan rad. Ali možemo rad, li o kontekstu govoriti? Dakle, ipak? U kontekstu 21. stoljeća. Dakle, ahistorijsko posezanje. Fašizam je konkretan povijesni fenomen. Dakle, on je dovršen, on je predmet istraživanja. Ako nema fašizma, nema ni antifašizma. Gospodin Eko je simpatičan kao pisac, ali ta njegova dosjetka to o takozvanom ur fašizmu koji će trajati sve dok gospođa Borić ili neki elementi s ljevice ne kažu e sad gospođo Borić, je ima li fašizma za u današnjem svijetu? Je li on dovršen kao što to tvrdi gospodin Hasanbegović, pa onda da je i antifašizam besmislen? Da je dovršen i onda bi vjerojatno antifašizam bio besmislen. Ali u trenucima kad doista imamo, pogledajte, posezanje prema ženskom tijelu je također fašizam. Kako tretiramo druge i drugčije? Da li su to manjine? Da li je to LGBT zajednica? Kako se ponašamo prema izbjeglicama? Dakle, to je sve nova vrsta fašizma. Fašizam doista je ono kada se zatvaramo u svoj vlastiti maleni prostor, kada izlačimo tu tisućgodišnju povijest. Naši mladi ljudi koji su otišli iz Hrvatske nisu otišli iz ove priče kako ju tumači gospodin Hasanbegović, pa čak niti ja. Oni su otišli zato što u ovoj zemlji se ove rasprave vode 75 godina. Tako da mislim da bi bilo dobro da vidimo što bi to bilo. Ne, moderan fašizam doista jeste retradicionalizacija. Govorite o manjinama. Pa žene nisu manjina, a ponaša se prema njima kao da su i nevidljive i neko drugi bi upravljao ne njihovim tijelom i njihovim maternicama, njihovim životima. Prema tome, to je za mene fašizam. Ako, vi možete reći da to nije fašizam. Ukoliko je to fašizam, onda će se gospođa Borić sa mnom složiti da je u prvom desetljeću i znatno kasnije u Titovoj komunističkoj antifašističkoj Jugoslaviji homoseksualna orijentacija bila kazneno djelo. Homoseksualci su kažnjavani, abortus je bio strogo zabranjen i po toj vrsti pseudo logike, Josip Broz Tito je bio fašist. Bilo je zabranjeno i u demokratskoj Velikoj Britaniji. Naravno, koja bi po toj logici, a već kada govorimo, makar sada otvaremo puno tema, ako mogu reći, a već kada govorimo o zidovima i žicama, podsjetio bi gospođu Borić da se berlinski zid koji je dijelio grad Berlin i njemački narod na kojima su desetljećima ubijani i stradali ljudi, službeno zvao antifašistički zid. Ali slušajte, vi ponovo se vraćate ipak za ove mlade ljude koji su se rodili iza 90-ih, vraćate se malo predaleko, bez nekog konteksta. Mladi ljudi moraju učiti, ali i kao i stari. Ali on, vi biste napravili zid sutra, a ja ga ne bih. Gdje ste vi biste napravili žicu sutra. I u trenutno tamo onima koji pripadate bi sutra napravili i žicu na granici i napravili bi i stavili bi vojsku na granicu. Nećemo se vraćati na Berlinski zid. Mlade ljude danas zanima mogu li ostati u ovoj zemlji, možemo im osigurati bolju Hrvatsku ili će doista svi otići sada u Berlin koji više nije podijeljen. Napravit ćemo kratak predah za reklame pa nastavljamo temu u povodu današnjeg praznika Dana antifašističke borbe. Što su antifašizam i fašizam danas, ali zašto ove rasprave se vode već 75 godina. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, uskoro smo natrag u presingu. Gledate predizborni presing u povodu Dana antifašističke borbe. Raspravljamo o antifašizmu i fašizmu nekad i danas. Gosti su Zlatko Hasanbegović i Rada Borić.
Gospodine Hasanbegoviću, evo nastavku da vas pitam. Svojedobno ste baš u mojoj emisiji rekli da bi za Hrvatsku bilo bolje da uopće nije imala pokret otpora, dakle da nije imala partizane. Parafrazirao sam zapravo Zašto? Jednu misao profesora Dejana Jovića, koji je pomalo blasfemično s obzirom na ambijent u kojem djeluje, rekao u kontekstu Srba, ali zapravo cijelog područja bivše jugoslavenske države, da bi u konačnici, s obzirom na posljedice međusobnog istrebljivanja, jer Drugi svjetski rat na ovom području u prvom redu bio ideološko-građanski rat i njegov konačan ishod u nijednom trenutku nije ovisio o ratnom raspletu, dakle konačnoj ratnoj pobjedi i Hitlerovom slomu, s dužno poštovanje prema prvoj proleterskoj brigadi je, su ipak dali saveznici, dakle na globalnom planu Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države i Sovjetski savez. Dobro, zašto bi bilo bolje da nije bilo uopće zato, partizana? Prema vašem mišljenju. Bolje bi bilo da nije bilo rata. Budući da dobro, su traume, sad kad je bio, mislim. Traume, dakle u tom smislu sam rekao da su posljedice iracionalnih događaja začetim samoubilačkim pućem u Beogradu 27. ožujka 1941. pokrenule lanac događaja, strašne zločine za posljedicu su imali 1945. godine, ne govorim samo u hrvatskom kontekstu, uspostavu boljševičke komunističke diktature koja je nametnuta od Slovenije do Makedonije mimo volje svih ali naroda. Ali tu izjavu mogu shvatiti kao da, riječima, da vas smeta što drugim, je postao ne, nikakav ne, pokret otpora. Ne, ne, mene uopće ne. Bi li onda bilo bolje da dakle, nije bilo ja Ustaša? Ovom, ne, da, to nismo upravo to čuli. Dakle, spominite. Ja taj argument, dakle, ja sam uvijek u dvostrukom svojstvu. Dakle, ali kada raspravljamo, rekli... oprostite, kada raspravljamo o povijesnim temama, ipak u prvom redu nastupam kao povjesničar. Povjesničar se ne bavi onim što je moglo biti. Ja još nisam čuo baš povjesničare biti, koji kažu da je šteta što je neki narod imao pokret otpora. Zato što otpora. To nije povjesničarska, zato što njemački narod nije imao pokret, takozvani pokret otpora, za razliku od tih takozvanih pokreta ovdje. Onda imamo jednu paradoksalnu činjenicu da je Njemačka, koja nije imala svoj pokret otpora, bila zemlja blagostanja 60-ih, kao okupirana i poražena. Zemlja je bila, dakle, kao okupirana i poražena 1960. godine, bez pokreta otpora je bila zemlja u kojoj pa su trudbenici, pobjednici iz Drugog svjetskog rata, iz bivše jugoslavenske države masovno odlazili trbuhom za kruhom. Gospodine Borić, imamo jedno pitanje gledatelja za vas. Gospodine Hasanbegović, samo da se na ovo nadoveže. Ipak pokret otpora francuski ili poljski. Rekli ste, lijepo ste preskočili jedan dio, dakle vi biste do, ne znam, 43. do pada Italije rado imali ovdje NDH, rasne zakone, možda nešto više Jasenovaca. Dakle, to smo preskočili da nije bilo pokreta otpora. A to što govorite, naravno, pa hajmo malo stvarno stavljati stvari u kontekst što se dogodilo nakon Drugog svjetskog rata i s Njemačkom u kojoj su u 60-ima i 70-ima odlazili iz ove zemlje. Mislim, da, zašto su odlazili? Zašto su odlazili u Njemačku? Zato što odlaze i danas. Ali zašto Njemačka nije imala pokret otpora? Bila je okupirana i srušena. I bila je podržana također da se oporavi. Zašto se iz pobjedničke komunističke Jugoslavije masovno odlazilo i bježalo s dramatičnim demografskim posljedicama do današnjega dana? Ali zato što se iz moje Finske masovno odlazilo iz Finske u Švedsku. Zato što su ljudi odlazili tamo gdje su mogli drugačije ekonomski dobro, živjeti. Ovo je sada, bili su dvije demokratske zemlje. Nije nam tema iseljavanje 60. Ali, imamo pitanje gledatelja za gospodina Hasanbegovića. Nadovezujem se na ovo upravo što ste rekli da bilo bolje da partizana nije ni bilo. Niste to rekli za NDH i Ustaše, a gledatelj Adrian Manaro pita vas. Ako se vratimo u 41. i 45. imamo partizane, Ustaše i Četnike. Na kojoj strani biste tada vi bili?
Dakle, molim vas, to su potpuno ovo je konkretno pitanje. Banalna pitanja, pa kada se vremenski stroj, kada ovi naši štemovci jeli, koji provode obrazovnu reformu, kada izume vremenski stroj, onda ću moći na to odgovoriti. Dakle, ono, možda bi se vratio na ključnu stvar. Dakle, sva društva koja baštine traumatična povijesna iskustva građanskog, ideološkog, etničkog ili bilo kojega rata, među ostalim to i hrvatsko društvo u kontekstu Drugog svjetskog rata, poznaju ovu vrstu transgeneracijskih rasprava, različitih obiteljskih sjećanja i njih mogu razriješiti samo na jedan način, da se pronađe minimalni nacionalni konsenzus u kojem se cijela nacija prepoznaje. I u tom smislu sam uvijek govorio i to je tada bilo problematično. Ali gdje je taj toga konsenzus u Drugom svjetskom ratu? On nema ga, nema ga i nikada ga neće ni biti. I zato te rasprave treba kanalizirati u historiografiju obiteljska sjećanja. Konkretno, zašto se mi, individualne i socijalne frustracije, govori upravo, da dovršim, zašto smo, pustite Eka, molim vas, za Eko je potpuno irelevantan. Nemojte opet o Eku, dakle. Nećemo Eku. Dakle, molim, zašto smo se mi danas jedinina? Zato što stvar. Imamo državni blagdan u svakoj zemlji su neka vrsta simbola nacionalnog jedinstva i državni blagdani su oni nadimci u kojima se beziznimno prepoznaje cijela hrvatska nacija. Drugim riječima, znači, da nemamo ovaj danas apokrifni, lažni i izmišljeni nadnevak, to podcrtavam, mi danas ne bi o ovome raspravljali. Gospođa Borić bi bila u Brezovici, Kumrovici ili već gdje, ja bih bio, kao što sam i bio, na jami Jazovki, dakle, naličju te jugoslavenske komunističke pobjede. Dakle, mi kao akteri, bilo političkih predaja, bilo građanskih ili obiteljskih sjećanja, bi komemorirali žrtve i ne bi opterećivali hrvatski javni život sa stvarima u kojima se nikada neće postići suglasje i iluzije da postoji državno-politički autoritet koje može nametnuti sve obvezujući diskurs. Dobro, može li se postići kad suglasje? Htjela bih reći gospodinu Hasanbegoviću, za razliku od nekih drugih povjesničara, oni ne koriste ovo što vi govorite da bi stvari je li trebalo ostavljati povjesničara. Ne, povjesničara. Vi ste jedini koji stvari to koristite u političke svrhe. Naravno. Ali vi biste trebali ostati povjesničar. Ne, ja sam politička, izraz političke volje. Dakle, ova pitanje tog državnog blagdana, pitanje Trga maršala Tita, to su par excellence politička pitanje, odnosno izraz određene političke volje. Ko vas i to konkretno, je jedina volja, vi ste svoju stvar odradili oko Trga maršala Tita. Što vam je sljedeće na agendi? Ako me pitate, dakle, u ovom smislu simbolike, da. Dakle, inače, ono što je još posebno važno, mi imamo jednu mediokritetsku dosjetku koja je izraz intelektualne lijenosti i zapravo mediokritetstva političke elite, kada se važna pitanja identitetska nazivaju raspravom ustašama i partizanima. Nema nikakve rasprave o ustašama, pa nema, oprostite, nema čak ni rasprave o partizanima. Mi raspravljamo o propalom jugoslavenskom komunističkom nasljeđu koje se putem apokrifnog antifašizma želi postaviti u temelje ove hrvatske države i to je jedini razlog zašto imamo ove rasprave, razdore i slično. Nema recite nikakvog drugog razloga. Recite, ko o tome raspravlja, osim vas, kada ste čuli da mi raspravljamo, 30 godina dakle, se raspravljamo o toj stvari, gospođo, ja o tome ne želim raspravljati. Pa vidite da raspravljate. Ja ne želim. Vrlo jednostavno, dakle vidite, podsjetimo se kada je počela neka vrsta klimaksa ideološkog rata dolaskom Kukuriku
koalicije, dolaskom gospodina Josipovića, ukidanjem blajburške komemoracije, pričama o ustaškim gujama, pokušaja kriminaliziranja simbola zakonitih hrvatskih ratnih... Znači, Brezovica, ne Blajburg, da. Dakle, Blajburg, oprostite, Blajburg, obilježavanje Blajburga nije državni... Ali Sabor pokrovitelj. Dakle, Sabor je pokrovitelj, ali ja bih... Ako želimo stvar, dakle, da ako bi cijena, dakle, ja sam govorio, 30. svibnja, ne iz jakobinskog nadahnuća da povijest počinje 30. svibnja, 30. svibnja 1990. godine treba biti nulta godina, dakle, moderna hrvatska država, izraz volje našega narašta dobro. Demokratske, gospodine, ustavne ne vrijednosti i pobjede ali u domovinskom ratu je jedini temelj. Ovo je sučeljavanje, nije monolog. Dakle, da. Dopustite i gošći da odgovori na ova pitanja. Nemojte baš sada o blagdanima, to nam nije tema. Pa, o ovim drugim državnim. Današnji pa inače, oko blagdana mogli bismo se usuglasiti da možda i onda kad slavimo Božić, da to baš nije taj datum. Zato vam hoću reći, kada bi se čitalo dobro Bibliju pa vidjelo da li su mogli jaganjci biti u tom konkretno trenutku. Pitanje za vas. Hoćem reći, ovo smo obzirom, dogovorili. Možemo li što se dogovoriti? Tiče biblijske egzegeze, vjerujte mi da postoji veći teološki autoriteti od vas do kojih držim. Tako, ne, do kojih držim. Hajmo se dogovoriti. Gospođo, isto pitanje za oboje. Najprije gospođa Borić, jer nije mogla doći do riječi. Odnos prema NDH i ustaškim zločinima. Pa nemam tu što puno reći. Dakle, nisam povjesničarka. Imaju oni koji su to rekli. Imaju čak oni kad govorimo ne samo o ustašama. Mislim da gospodin Hasanbegović ovako ne bi mogao raspravljati kao danas i zagovarati neke stvari ni u Austriji, ni u Njemačkoj. Na sreću. Ovdje imam, i pismo dopustite, koje vam mogu dati od predsjednika Austrije, koji inače... je suglasan da se i partizanima koji su poginuli nakon što se davno primjer je dogodilo, jeli, koji su poginuli na tom istom blajburškom polju, da možda i oni zaslužuju spomenik i jednako ih komemorirati ko žrtve. Ono što mislim da je jako važno, mislim da treba, za razliku da nikada nisam čula nikoga s desnice da je govorio o svim žrtvama, o komemoriranju, o čuvanju memorije, obiteljske memorije, da svi imamo svoje obiteljske priče i koji ta trauma transgeneracijska doista mi neki znamo da se i prenosi. I mislim da bi se trebali odmaknuti od te priče. Ali ne od priče da je danas zacementirano kad vam neko kaže nećemo više razgovarati o ustašama i partizanima. Onda treba pitati koji dio tu para, o kojem dijelu para nećemo razgovarati i zašto se moglo dogoditi da odjednom više nitko ne želi razgovarati o partizanima, a danas se razgovara, ne samo da se razgovara o ustašama. Pogledajte na što nam liče grafiti po cijeloj Hrvatskoj, koje su prijetnje svim drugima i drugčijima, tako da mislim da nije uopće potrebno, evo ja ću se složiti, da ne raspravljamo o zločinima ustaša. Mislim da je povijest dovoljno dobro dobro rekla. Ali isto pitanje za vas, gospodine Hasanbegoviću, uz dodatak, osuđujete li, dakle, dopustite da postavim pitanje, osuđujete li genocid nad židovima, srbima i romima koji su počinili ustaše u NDH? Dakle, molim vas. Priznajete li genocid? Oprostite. Genocid kao pojam je ušao u međunarodno kazneno pravo nakon drugoga svjetskoga rata. Drugim riječima, imamo holokaust u drugom svjetskom ratu. Dakle, imamo istrebljenje cijelih naroda i skupina. To su notorne činjenice. Dakle, u krajnjoj liniji, ako ste možete zaboravili... Možete odgovoriti pitanje. Je li bilo genocida nad Srbima, židovima i Romima u NDH? Dakle, to su potpuno tri različite skupine. Aha. Dakle, židovi u nezavisnoj državi Hrvatskoj su bili izvrgnuti unutar širega plana onome što se naziva, što je poznati zapravo povjesničar Hilberg prvi konceptualizirao, pokušaj uništenja evropskoga židovstva. O tome nema dvojbe. Što onda dvojbe. S Romima i Srbima u Romi, koje su posebna vrsta žrtava bili, a opet, to su sad historiografske rasprave. Očito ne priznajete da je bilo genocida nad Srbima. Zašto? Dakle, pitanje kvalifikacije zločina. Zapravo, posljedica
druga svjetskog rata, stvarna, širom Evrope, ali posebno u nezavisnoj državi Hrvatskoj, da ne ulazim u kontekst pozadine, da je židovska zajednica de facto svedena na ostataka. Dopustit ćete da broj Srba zahvaćenim ratnim sukobom u Drugom svjetskom ratu na području druge, na području nezavisne države Hrvatske, vi aludirate na nešto drugo, nije bio da su svedeni na ostatke. Onda po istom kriteriju pretpostavljam da ni porat ni komunistički zločini prema vašem mišljenju nisu genocid nad Hrvatima. Ne, nisu. Genocid ima. Dakle, ovdje se radi izvorno ideološki motiviranim zločinima. Ako nisu istrebljeni do kraja, nije genocid. To želite reći. Gledajte, postoji definicija genocida u međunarodnom kaznenom pravu, a postoje različite povijesne kontroverze i debate, podsjećam na pitanje definicije sudbine Armenaca u Prvom svjetskom ratu. O tome se još uvijek vode ozbiljne historiografske rasprave. Da zaključimo temu Drugog svjetskog rata pa se okrenemo na ove današnje. Mislim da bi bilo dobro. Stav Nove ljevice, vaš stav prema poratnim komunističkim zločinima, dakle Blajburg, križni putevi. Jasan je stav i Nove ljevice i naše koalicije. Sve žrtve zaslužuju doista pijetet. Pitanje je samo upravo konteksta. Što se dogodilo kada već 9. svibnja znamo da je fašizam pao u cijeloj Evropi? Zašto zajedno sa ustašama, što ovdje se zaboravlja spomenuti, da jednako tako su bježali s njima i četnici i čerkezi i bjelogardejci? Pitanje je samo što se dogodilo u nekom intervalu koje nema opravdanja. Nema opravdanja ni za Francusku, ni za Finsku, ni za Poljsku. Tragično je da su neki sa sobom koji su uspjeli prerušeni i pobjeći iz svih tih kolona su ostavili i ženu i djecu. I u tom trenutku nitko ne opravdava nikakve osvete i ništa što se dogodilo. Od mene nikada nitko nije čuo da se ne poštuje svaka žrtva koja se dogodila. Ali znate, u trenutku meni jako žao da sam ja o Blajburgu čula tek 80-ih. Žao mi je da nisam čula ranije i pitanje je skrivanja. Prvo nismo... A zašto niste čuli? Zato što se o tome, nažalost, u toj zemlji nije govorilo. Ali ja nisam do 78. čula niti o IB-u. Dakle, sve ona traumatski događaje koji su se događali, nažalost, o tome nismo govorili. Ta vremena su prošla. Ali ta vremena su, moraju proći, ali ne na način da se sada klatno zaljulja u drugome smjeru. Idemo na još jedan predah za reklame, pa nastavljamo, kažem, s ovim malo aktualnijim temama. Poštovani gledatelji, ostanite dalje uz Pressing. Gledate Pressing, antifašizam i fašizam nekad i sad. Idemo na teme ljudskih prava i prava manjina. Gospođo Borić, jesu li ugrožena prava nacionalnih manjina u Hrvatskoj? Prije svega mislim na srpsku nacionalnu manjinu i na izljeve mržnje, pa nekad i nasilja kojima svjedočimo. Nažalost jesu. Zabrinjava da jesu. Nažalost nikad nije bila ta manjina manja brojčano. Ne vjerujem koga ta manjina u ovom trenutku ugrožava. Dakle, većina bi trebala biti ta koja štiti sva manjinska prava. Čini mi se da čak i oni koji izljeve prema Srbima pokazuju da, na primjer, vrijeđaju crkvu jer je u ušatome U je upisan križ, pa bar bi mogli biti kršćani. Dakle, ono što mi se čini, čini mi se da nekome s vremena na vrijeme doista odgovara da podgrijava prema jednoj manjini koja, rekla bih, nema nikakvu moć. Zna se ko u ovoj zemlji ima moć. Pa onda, naravno, mogu se predstavnici Srba zvati etnobiznismenima ili nešto slično. Ono što zabrinjava je doista prema manjinama, gospodin Hasanbegović je rekao kako su jeli partizani tretirali LGBT zajednicu. Komunisti, nećemo se vraćati na 45. ili 50. Onako kako domovinski pokret, kako ljudi u tom pokretu tretiraju LGBT zajednicu, kako oni tretiraju žene,
to doista jeste suvremeni fašizam. I o tome ćemo, ali evo, položaj Srba u Hrvatskoj. Vi ste osudili primjerice onaj transparent na Kustošiji, pa, uistinu naravno, gnjusan, no međutim sve vrijeme napadate Plenkovića zbog suradnje s Pupovcem. Što je sporno da jedna manjinska stranka bude vladajuća koalicija? Dakle, ništa nije sporno, da pače, načelno, s tim nemam nikakvoga problema. Dakle, mi ne govorimo o manjinskim zastupnicima, mi govorimo o jednom nakaradnom sustavu manjinskoga predstavništva kakav nigdje, ne u Europskoj uniji, nego nigdje na svijetu ne postoji. Što u nije kontekstu... Pa, u Srbiji jučer izabrane dakle, manjinske liste. Na vrlo jednostavno. 9 Mađara, dakle, ne zajam... 4 Bošnjaka, 4 dakle, Albanca. Dakle, ja nasupra, gospodin ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman je danas pozvao srpsku državu da provede međudržavni sporazum i da se isti model kakav postoji u Hrvatskoj uvede i u Srbiju. Ja sam protiv toga. Dakle, ja zagovaram srpski model predstavništva etničkih stranaka. Dakle, tamo nema zajamčenih mjesta i svi ti... Ali je prag puno niži. 1%. Uvedimo prag od 1%, uvedimo prag od 0,5% ako treba i ukoliko gospodin Furio Radin dobije više od 0,5% i njegova lista neka bude u Saboru. Dakle, ne govorimo zato što je to segregacijski sustav, on uvodi među same manjine segregaciju, tako da imamo manjinu prvoga reda koji ima 3 zastupnika, manjinu drugoga reda. Imamo, to je zato imamo... što su Srbi najveća broju, manjina. Prema broju, dobro, naravno. Tu ste odgovorili na pitanje da se zauzimate i za promjenu izbornog zakona kad je riječ o manjinama. Idemo upravo ovo što ste otvorili temu LGBT zajednica, prava seksualnih manjina. Jeste li zato da se omogući osobama u životnom partnerstvu da udome i posvoje djecu? Naravno. I ovo što se dogodilo nedavno, da čujete od jednog liječnika da je bolje djetetu u domu, onda treba poslušati ženu koja je odrasla kao domsko dijete i koja je napisala da bi bila voljela da su ju posvojila 2 muškarca, 2 žene, 3 muškarca, žena i hobotnica, da nitko ne zna kako je biti dijete u domu. I mislim da trebamo paziti kada govorimo gdje bi nekome bilo bolje. I svi ovi hodači za život, nikada nisam baš čula da se nekako brinu za druge i drugčije i da udomljavaju djecu. Oni bi se brinuli za neku eventualno buduću rođenu djecu. Recimo, na ovoj ljevici lijepo je za reći, ali to nije ni važno, ti ljudi to ne ističu, da imamo članove koji su usvojili, ne znam, jedan je usvojio 2 djevojčice, od kojih je jedna Romkinja, druga nije. Jedan par je usvojio 2 romske djece, danas govorite idu u gimnaziju. Parovima, ili ne, govorim, on, hoću vam reći, zanima me žene. Netko od ovih svih zagovarača. Aha, tako, da li je netko od njih? Od njih usvojio, a ne bi dopustio da usvoji istospolni par. Ja mislim da tamo gdje ima ljubavi, pa onda i u istospolnom paru ju sigurno ima, jer znamo kako im nije jednostavno u ovom društvu živjeti. Mislim da toj djeci treba pružiti šansu. Treba samo znati da recimo finska ministrica, koja je jedna od najmlađih ministrica i premijerka, je odrasla u istospolnome paru. Vaš stav? O čemu? Udomljavanje i posvajanje djece od strane istospolnih parova. Dakle, ću načelno vrijednostno govoriti. Ja sam protiv postojanja, kako ste to rekli, registriranog, kako se to zove? Životno partnerstvo. Dakle, smatram da to ne treba postojati, a samim tim... Znači, kao, ukinuli biste da, i, to, i taj zakon? Ne vidim razloga. Zakon, hoćete a prije, reći da mogu biti u braku, a ne samo u registriranom? Ne, dakle, naravno, brak je zajednica muškarca i zašto? Žene. Zato što, ste zato što tako su izborili. To antropološke činjenice, ja neću uopće sada raspravljati o tome. Znači, vi biste zapravo ukinuli pravo istospolnima da sklapaju bilo kakvu zakonsku zajednicu. Dakle, zakonske zajednice se i bez koketiranja s pojmom braka mogu, dakle, nitko nikome od nas da u bilo kojoj zajednici govorimo o zakonski sklopljenom. Dakle, zakonski, dakle, izvan bračna. Imamo zakon o životnom partnerstvu. Ja sam to osob, dakle, zakon o životnom partnerstvu je
na neki način poništio ključnu intenciju narodnog referenduma o tome da je brak. Što je brak. Što je brak, jer je neke ključne elemente braka stavio dobro, u to. Kratko, drugim riječima, biste to, da ne? Da, u redu. Se mene pitalo, to se nikad ne bi ni uvodilo. Dobro. Gospođo Borić, kako gledate na to da se u ovoj kampanji otvorilo pitanje prava žene na pobačaj? I kako komentirate onu izjavu gospodina Škore, dakle, na pitanje bi li dopustio pobačaj ženi koja je silovana pa je tako ostala trudna da bi se ona o tome trebala posavjetovati sa svojom obitelji? Pa zanimljivo je da izgleda ova kampanja se na kraju krajeva, kad bismo pogledali o čemu ona govori, ona doista se počela baviti ženskim tijelom ili se počela baviti odlukom samih žena da ne da kontroliraju svoje tijelo, nego doista svoj život. Ne samo to, mislim, ispraćemo i da smo vjerojatno malo umne da ne znamo odlučivati same. Ono što ovdje zabrinjava je doista da čak ako se ne može odrediti, ja razumijem, sve one koji imaju svoj svjetonazor, ja nikada svoj svjetonazor ne bih nekome nametala. Ako smo u sekularnoj državi, a još uvijek vrijedi zakon da dakle žene imaju pravo na pobačaj, dakle ako se ne poštuje niti Ustavni sud koji bi možda neki, čuli smo, i ukinuli. Dakle, ako i zbog nekih drugih slučajeva, ono što stvarno zabrinjava i zabrinjava da muškarci koji nemaju maternice da bi odlučivali o nama, osim gospođe Markić i gospođe, je li, bivše partijske kolegice ili stranačke kolegice Esih, vi ćete danas čuti od žena koje nisu ni lijevo, niti su feministkinje, da su doista ogorčene odlukom. Ja sam radila sa silovanim ženama. Tako bešćutno reći ženi da mora roditi jer će to dijete biti sretno. Znači, ona nema pravo na odluku, nema pravo na sreću. Ona mora misliti na eventualno tuđu sreću. Kako znaš da će to dijete biti sretno? Mislim da i gospodin Raspudić imao slično. Gospodin Škoro se pokušao izvući iz toga. Pa eto, valjda bismo dobivali i po prstima zato što su neke žene pokazale srednji prst. Ja srednji prst neću pokazati, ali mislim da doista zaslužuju jedan tako imaginarni srednji prst. Neka se prestanu baviti ženama. Mi ne odlučujemo što će muškarci sa svojim spolnim organom raditi. Kad ste već spomenuli srednji prst, kako komentirate srednji prst koji je bivša predsjednica uputila Miroslavu Škori? Pa mislim da je to bilo dogovoreno, mislim da je to bilo dirigirano, da se napravi šteta. Dakle, da kome? Gospodinu Škori i domovinskom pokretu. Neki kažu da to šteti HDZ-u. Mislim da to ne šteti HDZ-u, mislim da je to iz te kuhinje PR-ovske proizašlo. Ne znam da li bi se gospodin Hasanbegović složio s tim, ali gospođi bi trebalo Kitarović pokazati srednji prst. Znate, ona je nama rekla da ćemo raditi za 8000 eura. Pa onda, vjerojatno, njena slika s tim srednjim prstom je upravo to. Evo, imate 8000 eura. Tako, njoj ne treba vjerovati, jer ona se slikala i s gospođom Markić, to svi znamo. Ona nikada se nije izjasnila oko nijedne stvari u Hrvatskoj vezano uz ženska prava. Ali je zanimljivo taj stereotip da nju vani pozivaju jednako tako i stereotipa kao ženu. Dakle, ne znači ako sam žena da zagovaram ženska prava. Vani su ju pozivali da drži govore o rodnoj ravnopravnosti, o kojoj doma se nikada, upravo zbog tog desnog biračkog tijela, nije usudila govoriti. Vaš stav o pravu na pobačaj i komentar izjave Miroslava Škore. Dakle, stvorena je moralna panika. Ovo uopće nije središnje pitanje kampanje. Dakle, na dva novinarska pitanja, dva aktera su dala odgovore usput, bez ulaženja usput u dublju problematiku, ali se o takvim ozbiljnim stvarima ne može raspravljati o dnevno političkom. Dakle, budimo do kraja jasni, demistificiramo. To nije središnje pitanje kampanje. Ali to vaš je stav, treba li žena imati pravo na pobačaj? Kratko, jasno. Dakle, žena ima po sadašnjem zakonu pravo na pobačaj. Ustavni sud je naložio u određenom roku koje je demokršćanski predsjednik vlade gospodin Plenković propustio donošenje novog zakona. Imamo s jedne strane načelo zaštite života, dakle od
začeća, gdje do prirodne smrti. Imamo životno, nemamo u Ustavu. Imamo načelo i u Ustavu nemamo. Se spominje život. I ulazimo život, sada, ali ne od začeća. Ulazimo u definicije. S druge strane imamo postojeći zakon. A konačni zakon će biti rezultat političke volje i jedne stručne rasprave. A ako želite, dakle ja nisam, oprostite, za pravo na pobačaj. 80% i žena, ja sam i rekao, ne želim uopće ispod moga intelektualnog, građanskog i ljudskog dostojanstva o takvim stvarima raspravljati na taj način. Dakle, oprostite, ne želite se izjasniti. Želim se izjasniti, onda dobro me saslušajte. Dakle, temeljno, u jednoj rečenici za u jednoj rečenici temeljno načelo treba biti zaštita života od začeća do prirodne smrti, pravo na pobačaj treba biti zakonski definirana iznimka koja potvrđuje to pravilo. A koje bi to bilo iznimke? Možda samo silovanje ili što? Dopustite. U nijednoj zemlji uz iznimku, zapravo ne treba tu biti politikant, demagog i prodavač magle. U niti jednoj evropskoj zemlji uz iznimku Malte, tako, pobačaj nije ni u Poljskoj, a iznimke i u Poljskoj postoje iznimke, vezanje, bolesti, silovanje, incesta i drugo. Znači samo takve situacije. A ovdje bi po vašima, ma kojima, incest, o čemu? Žena silovana bi trebala pitati obitelj. Recite, čiji obitelj? Obitelj silovatelja? Tko je to rekao? To nitko nije rekao ni pomislio. Dobro, rekao je gospodin Škoro. Nije na taj način. Idemo, upravo tako na kraju smo, zadnja tema za večeras. Stav o radničkim pravima, odnosno podržavate li zabranu rada trgovina nedjeljom? Podržavam zabranu rada trgovinom. Podržavam da kako iz drugih razloga što to zagovara Katolička crkva. Podržavam na način da se naravno uredi, jer mi govorimo rada trgovinom. U trgovinama, bolnice, promet. Dobro, nemoguće je svima zabraniti rad nedjeljom. Ali nije pitanje zabraniti, vrlo ružno reći zabraniti rad. Treba vidjeti da li poslodavci gdje ljudi rade nedjeljom plaćaju taj rad dvostruko. Plaćaju li drugačije, imaju li ti ljudi pravo na neki drugi dan odmora. Prema tome, kada kažemo nedjeljom, sada se ja malo izlačim kao gospodin Hasanbegović. Subotom, onda utorkom. Dakle, utorkom ljudi, onda neka bude, je li? Ne, nedjeljom samo se... Samo da nedjelja ne bude. Ne, ja sam ne, rekla, da, za, ja sam rekla da sam ja za zabranu rada nedjeljom. A nedjeljom, dobro. Ja jesam. U trgovinama. I mi to svi jesmo. Dakle, to je naša koalicija, stav je koalicije. Ukoliko se mora raditi nedjeljom... Ali rekli ste ne iz plaćen. Razloga zbog koje traži Katolička crkva. Koji je vaš razlog? Naš je razlog zato što mislimo da ljudi imaju pravo na odmor, da imaju pravo na... jednako tako na onih 8-8-8, pa je to i odmor nedjeljom. I nažalost, naše obitelji su premalo ne samo nedjeljom zajedno, ali ne mislimo da je nedjelja dan kada treba ići baš u shopping centre, ali mislimo da ako moramo ići, onda treba to platiti. Bojim se da naši radnici nisu plaćeni za rad nedjeljom. Gospođa Borić dolazi iz političkih krugova koji bi da Katolička crkva traži zabranu nerada nedjeljom. Gospođa Borić bi u tom smislu tražila suprotno. Pa dobro, suprotno. Se slažem, ne, ja dakle, se slažem. Ali, ali načelno, da, kao ali i ja u pitanjima. Ali ja se slažem s papom u pitanju, dakle, mira. Pa mislim, o čemu vi govorite? Ja se slažem, ali sam morala pojasniti. I pap je da se drago ja ne... zbog toga. Ovaj... Da, papa je malo veći ljevičar od vas u svakom slučaju. Pa moguće. Dakle, rad nedjelje. Pa, pravo ustavno zakonsko na neradnu nedjelju treba biti pravilo. Rad treba biti izuzetak, s tim da moramo znati da smo i turistička zemlja i da se stanovite apsolutne zabrane ne mogu provesti, ali je potrebno, dakle, taj rad, rad koji treba nedjeljom biti iznimka, treba ga i platiti. Pa i to na sam kraju, ja rekla, da. Niste me slušali izgleda. Upravo to. Na kraju smo emisije kratko, post izborne koalicije, često se čuje, vi ste spremni s HDZ-om, ali ne da Plenković bude premijer. Dakle, koliko to ovisi o rezultatu? Jeste vi spremni naravno, ići s HDZ-om? Naravno da to ovisi o rezultatu. Dakle, nažalost, gospodina
Plenkovića, hrvatski izborni sustav, ovo nisu izbori za predsjednika vlade, već izbor za zastupnike u Hrvatskom saboru. Dobro, dakle, na izborima molim vas, kraći odgovor, zna se da onda sabor bira vladu. Birači će odlučiti o tome. U svakom slučaju spremni ste u koaliciju s HDZ-om. Dakle, koalicija kod Domovinskog pokreta će biti okosnica buduće hrvatske vlade ili će biti oporba velikoj koaliciji HDZ-a i SDP-a koji će imati manjinsku potporu gospođa Rade Bolić. Ali ako budete u vladu išli, to će biti s HDZ-om. Ali moram reći da umjesto mene gospodin Hasanbegović ima rješenje, ali svi znaju da on bio u HDZ-u. Vi ste najavili da s HDZ-om nećete. Samo bih htjela replicirati kako je rekao odmah, s kim ćemo mi u manjinske vlade. Za razliku od mene, za gospodina Hasanbegovića znamo da je bio u HDZ-u, da je bio u HDZ-u, da je bio u vladi HDZ-ovoj, da je bio s Bandićem 3 godine. Žao mi je da me nešto niste priupitali što je za građane grada Zagreba. Zato što nisam bio s Bandićem i zapravo ne... Dakle, sada znamo da je najveća vjerojatnost da će gospodin Hasanbegović ponovo se vratiti u svoj HDZ, a za nas sigurno da nećemo ići s nikim ko je desno, a da ovo što je pitanje da li je to manjinska vlada, kao što smo mi odlučivali svi zajedno, hoćemo li uopće ići zajedno kao grupacija, nama neće odlučivati birači, nama će odlučivati naši članovi. Dobro, znači vi ste već najavili da ako restart bude relativni pobjednik, daćete podršku Bernardiću za potpise da bude mandatar? Ovisi koliko će nas ući u Sabor. Pitanje je što to uopće znači, što znači nekome dati neke potpise. Upravo to mi ćemo vrlo rado biti... A spremni ste za razgovor s SDP-om? Spremni smo za razgovor, kao što su neki spremni ući već sada, neki govore kako će napraviti koaliciju. Ali niste spremni primjerice na austrijski scenarij ako bi HDZ vam ponudio koaliciju kao ne, što je tamo? Ne, tamo ne, je Narodna ne, stranka vam, sa ne. Zelenima? Ne. Ne, to su ti Zeleni napravili pogrešku, vidjelo se. Hvala vam. Na kraju smo presinga. Bilo je dinamično, bilo je malo i teže moderirati zbog toga, ali evo, takva je bila i vruća tema. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Budite s nama i sutra u predizbornom presingu. Razgovaramo o reformi javne uprave i teritorijalnom preustroju Hrvatske. Gosti su ministar uprave Ivan Malenica iz HDZ-a i bivši ministar uprave Arsen Bauk iz SDP-a. Ostanite dalje uz program N1.